Uz klizdalište na Zagrebačkom velesajmu uskoro će biti završen teren za inline hokej. Radovi su počeli prije 2 tjedna, a investicija inline kluba Kuna iznosi oko 500 000 kuna. Grad nam je uskočio toliko da nam je dao lokaciju kraj klizališta Velesajam, jer je to tako onako bilo predviđeno za nekakav sportski teren, nekakvu dvoranu ili nešto, pošto oni nisu imali nekakvih investicijskih sredstava da naprave dvoranu, prošire tu hokejašku, znači dobili smo mi da možemo napraviti taj inline teren za hokej na rolno. Uz pomoć Hrvatskog saveza hokeja na ledu uspjeli su dobiti sve potrebne dozvole i suglasnosti, no investitor se suočio s jednim problemom. Pa ovdje je sad bio jedan problem kada je to bilo, znači, postojeće nekako devastirano parkiralište koje smo mi, znači, uredili po tim postojećim dimenzijama. Zato su prije početka radova morali počistiti teren. Tek su tada mogli započeti s opsežnim radovima. Znači, moralo se kompletno nova drenaža raditi, gornji sloj asfalta, postojeće su bile, znači, te nekakav objekt sanitarni koji je isto tako devastiran, već godinama nekorišten. Ide to, znači, uređenje gdje će se raditi tuševi, muški i ženski WC-i i dolaze kontejneri u kojima će biti, znači, kabine za igrače. Tijekom zime riješit će se svi priključci za vodu i struju, a gornji sloj asfalta postavit će se u ožujku. Nakon toga potrebno je položiti podlogu, bandu te postaviti rasvjetu. Na samom kraju dolaze tribine. Tu imamo jedan komad ovo kada je ostalo trave malo i na nju smo mislili onu montažnu tribinu kada grad ima, kada daje za nekakve objekte takve, gdje je možda nekakva manja posjećenost ili manje ima prostora za neke stvari, ne tak da nekakvih 100-tinjak mjesta otprilike, jedan dio imamo i za gola mjesta i velim tu sa strane, tako da vjerojatno će to doći ta tribina i to je to. Kako su prije inline klubovi u Zagrebu trenirali na parkiralištu trgovačkog centra Mandi, ovaj će im teren mnogo značiti. Definitivno, znači, imat ćemo sad tu sigurno bolje uvjete jer je puno više povezano sa nekakvim centrom grada, sa nekakvim kvartovima zbog nekakvog viđenja, znači, mladih nada, kako bi se reklo, ne, nekakvih škola i tak dalje. A definitivno i za pripreme reprezentacije. Uz klubove i reprezentaciju inline-a, ovaj će teren moći koristiti i klubovi hokeja na ledu. Koristit će ga, znači, ti klubovi koji igraju to prvenstvo Hrvatske u inline-u, znači sve zajedno 12 klubova u Hrvatskoj koji ima, s time da ih je, znači, 6 u Zagrebu. To su, znači, ti koji će sigurno koristiti za nekakve treninge. I još sad dogovaramo neke sa tim hokejaškim klubovima koji bi tu u tom ljetnom periodu umjesto nekakvih suhih priprema, trčanja i tih fizičkih priprema imali ovdje nekakvu taktiku i nekakvo rolanje, znači opet vježbe sa šutevima i tak dalje, da se ostane što više povezan sa ledom. Ne? Investitor očekuje da bi se u budućnosti teren zatvorio i natkrio šatorom, ali sve ovisi o financijskoj situaciji. Kada bi ona bila idealna, uz klizalište Velesaja mogao bi se stvoriti kvalitetan hokejaški centar. Gradnja terena za inline samo je početak te cijele priče.